Zdravo, moje ime je Vesna. Želim podijeliti s vama iskustvo koje mi je promijenilo život. Prije nekoliko godina počela sam primjećivati da moj sluh više nije isti. Razgovori na obiteljskim okupljanjima postali su izazov, a zvuk televizije morao je uvijek biti preglasan kako bih jasno čula. To je bila stalna borba i, iskreno, malo sramotna. Osjećala sam se izolirano, odvojeno od ljudi koje najviše volim. Tada sam otkrila članak o revolucionarnom tretmanu za gubitak sluha koji je razvio profesor Bruno Clark Cici, otorinolaringolog britanskog i srpskog podrijetla. Njegova istraživanja, temeljena na naprednoj biomedicini, obećavala su prirodno obnavljanje sluha bez potrebe za skupim i neučinkovitim slušnim aparatima. Odlučila sam dati šansu. Tretman, poznat kao Otorin Caps, bio je potpuno drugačiji od svega što sam prije pokušala. Kapsule, formulirane od prirodnih sastojaka, obećavale su obnavljanje slušnih stanica i vraćanje sposobnosti jasnog slušanja, nešto u što nisam vjerovala da je moguće bez intervencije slušnih aparata ili invazivnih postupaka. Nakon samo 4 tjedna tretmana s Otorin Caps, rezultati su bili iznenađujući. Zvukovi koji su mi prije bili nedostupni počeli su ponovno postajati jasni. Sposobnost sudjelovanja u razgovorima, slušanja glazbe i čak suptilnih zvukova prirode bila je obnovljena. Bilo je kao da se otvorio novi svijet za mene, svijet za koji sam mislila da sam zauvijek izgubila. Želim naglasiti važnost ovog tretmana ne samo za mene, već i za tisuće ljudi koji su tiho patili od gubitka sluha. Profesor Clark Cici nije samo razvio inovativno rješenje, već je također pružio nadu i kvalitetu života mnogima. Ako vi ili netko koga poznajete borite se s gubitkom sluha, snažno vas potičem da istražite tretman Otorin Caps. Ne dopustite da gubitak sluha drži vas na margini života. Postoji nada i može biti samo jedan klik daleko. Za više informacija i kako biste iskoristili posebnu ponudu s 5.0 popusta za prvih 1.00 narudžbi, ostavila sam link službene app stranice u opisu videa. Ne propustite ovu priliku da promijenite svoj život na bolje. Nadam se da će moje iskustvo pomoći vama u donošenju odluke.